49 kadeta školovanih za rad u graničnoj policiji proglašeni su najboljom generacijom do sada. Iz Agencije za školovanje ovih kadrova kazali su kako će kadeti uskoro početi sa radom, te da ih očekuju različiti sigurnosni izazovi. Svi smo zajedno dolazili upravo ovaj amfiteatar ovdje na predavanja, boravili tu. Znate kako, nije lako održavati disciplinu među 49 ljudi. Mi smo se ponašali dobro. Na kraju je uspjeh 4,1, dakle, jedan od najboljih uspjeha svih generacija ovdje. Međutim, prije svega, šta je najbitnije, da su moje kolege pravi ljudi, dakle, neko pravi ljudi, prave osobe, znanje bude i prođe, međutim, onake kakve oni ostaju kao osobe, to je najbitnije. Direktor Agencije za školovanje i stručno usavršavanje kadrova kazao je da ih sada očekuje težak posao, jer za granicu se veže mnogo nezakonitih radnji, kao što su kriminal, trgovina ljudima, narkoticima i slično. Mogu kazati da su kadeti pokazali jedan trud i zalaganje u tijeku obuke, što naravno pokazuje i prosjek ocjena 4,1, dakle, s vrlo dobrim su završili ovu obuku. To im daje jedno jamstvo da će kao policajci moći adekvatno odgovoriti zahtjevima koje će postaviti njihovo rukovodstvo, odnosno granična policija Bosne i Hercegovine. Prema riječima savjetnika u Ministarstvu sigurnosti, zbog nedostatka policijskih kadrova, policijske agencije vrše pritisak na ministarstvo jer je potražnja za ovim kadrom još uvijek velika. Mi s naše strane ćemo sigurno učiniti sve što se tiče zakonskih procedura da pomognemo i agencijama da se popune ti kadri, međutim, imajući u vidu velik broj ljudi koji su otišli iz ovih naših državnih agencija u mirovinu, bit će to teško nadoknaditi u jednom kraćem periodu. Iz agencije su kazali kako su spremni za obuku novih kadrova, jer je u pripremi novi smještajni kompleks koji će biti završen do 9. mjeseca. Smještajni kapaciteti bit će daleko veći i moći će primiti 200 novih kadeta do kraja ove godine.